crtamo misterije. Misteriozna smrt. Slučaj Tamam Shud. Neriješen slučaj Tamam Shud je jedan od najmisterioznijih događaja u novijoj istoriji. 1. decembra 1948. godine u 6:30 ujutro na lokalitetu Somerton Beach, južno od Adelaida u južnoj Australiji, pronađeno je beživotno tijelo muškarca. Iako ove informacije svakako podsjećaju na hiljade drugih policijskih izvještaja, ovaj slučaj se po mnogo čemu razlikuje od svih ostalih. U prvom redu tu je svakako činjenica da identitet muškarca i uzrok smrti nikad nisu otkriveni. Otisci prstiju i podaci o zubima nisu se podudarali sa drugim iz međunarodne baze podataka. Istragom je utvrđeno da je njegova odjeća bez etiketa proizvedena u Sjedinjenim Američkim Državama. Uz tijelo su pronađene žvakaće gume, kutija šibica, kutija cigareta, češalj, iskorišćena autobuska karta i neiskorišćena vozna karta, ali ko je bio, kako je stigao i završio život baš na mjestu gdje je pronađen, nikad nije utvrđeno. Također, tu je i ono po čemu je slučaj dobio ime i što ga je vjerovatno i svrstalo u sam vrh svjetskih misterija, to jest parče papira koje su istražitelji pronašli u skrivenom džepu pantalona čovjeka bez identiteta. Na ovom papiru persijskim jezikom bilo je ispisano Tamam Shud, što u prevodu znači završeno ili gotovo. Ustanovljeno je da se radi o otrgnutom dijelu stranice poprilično rijetkog prevoda zbirke pjesama persijskog pjesnika i filozofa Omara Hayama. Nakon javnog poziva policije ušlo se u trag knjizi za koju je vlasnik automobila u kojem je pronađena tvrdio da je na zadnje sjedište dospjela preko noći kroz djelimično otvoren prozor. Komadić papira iz džepa pantalona tajanstvenog leša savršeno se uklapao u nedostajući dio stranice. Pored knjige također je pronađen papirić sa šifrom ispisanom običnom olovkom. Uprkos naporima istražitelja, šifra kao i većina drugih okolnosti u vezi sa ovom misterioznom smrću ostali su pod velom tajne. Čak i DNK analize koje su vršene tokom nekoliko zadnjih godina još uvijek nam ne mogu dati konačne odgovore na brojna pitanja o slučaju Tamam Shud.